Jer upućujem veliki i iskreni pozdrav u ime Apfela i obitelji Pašališ. Pozdravljam i izaslanika župana Splitsko-dalmatinske županije, gospodina Antu Šošića. Također lijepa je prilika pozdraviti i načelnike općina Makarske rivijere. Drago nam je pozdraviti i delegaciju HNS-a na čelu s predsjednikom gospodinom Marijanom Kustićem i izbornikom Hrvatske nogometne reprezentacije gospodinom Zlatkom Dalićem. A uistinu je i čast pozdraviti delegaciju HNK Hajduk na čelu s predsjednikom gospodinom Lukšom Jakobušićem. Lijepa je prilika pozdraviti i još jedne sportaše, delegaciju Boksačkog saveza na čelu s Bonom Bošnjakom. Nećemo zaboraviti danas pozdraviti i delegaciju Odbojkaškog saveza na čelu sa Mirom Pavlovićem. Posebno smo ponosni, zato ih i posebno pozdravljamo, upravu i igrače malo nogometnog kluba Novo vrijeme, trostruke državne nacionalne prvake. Dobar dan, hvala vam što ste došli, što ste svojim dolaskom veličali ovaj svečani trenutak. Malo mi je nestvarno da povjerovati da je došao taj dan. 3 godine otprilike je prošlo od ideje do realizacije. Zanimljivo je da smo ovo zemljište i staru napuštenu tvornicu kupili mjesec dana prije korona kriza, ono to sve u tome nismo odustali od našeg nauma. Sad ću vam ukratko predstaviti što se to sve nalazi na ovom posebnom centru. Na ulasku imamo mediteranski vrt gdje će biti sjednice na štini, gdje će se ljudi moći družiti sa svojim prijateljima i obitelji. Tu će vas čekati drva, meso, hladno piće, imamo zog za balote, imat ćemo parkić za djecu. Dakle, dalje imamo 2 terena sa umjetnom travom za nogomet, 1 tenis teren, imamo zatvoreni padel teren, to je jedan sport koji kažu najbrže rastuće u Europi i za kojeg je jako puno ljudi pitalo već što je to, kada to možemo igrati. Tu imamo polivalentnu dvoranu sa paketom gdje će rukometaši, odbojkaši, košarkaši, nogometaši moći slobodno trenirati. Gledalište za 230 gledatelja otprilike. Tu unutra imamo jedan kafić, pizzeriju s jednim jednostavnim jelovnikom, ali će se naći za svakoga ponešto. Imamo dječju igraonicu na 200 kvadrata gdje će roditelji moći ostaviti svoju djecu od jutra do mraka, gdje će 3 brižne tete čuvalice čuvati vašu djecu. Ooh, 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 ooh.
pročitati, dragi prijatelji, jednu prelijepu pjesmu našeg velikog pjesnika, književnika i dalmatinca Jakše Tjamenga. Rođenje zavičaja. Neka nam je svakako toplo brdo iza leđa. Neka nama tog čuvara od zlih vjetrova taj materin zagrljaj, pouzdani obronak, i neka nam je kakva dubrava skrovita i za ogrijev, za hlad i zaštitu. I neka nam je nešto zdrave zemlje, jutro u zemlji, jutro u nebu, za blago, za pogled, za riječ. Nek nam je sunce na prozorima i zapis na pragu, stol i svete moći, obred u hrastovini, dijeljenje ljubavi, i neka nam je što god vode u blizini, da i sami potečemo žiljem plemenskim. I kad izađemo iz kuće, da izađe i sunce s nama, da nam ponese štit, i neka su nam vazda dobri susjedi, i nek su nam grobovi podno zidova mirni i spokojni, jednostavni u snu. I tko dođe, evo mu kruha i soli za početak. Nek nam je sklon na imanju ponad mora, na ispaši iza straža, u pejzažu i sječenih puteva gdje smo primili knjigu, križ i zakon, gdje nas je sve više oko ognjišta. I neka smo tu, na ovom tlu, podno ovog brda, pokraj ovog mora, zauvijek. Dragi prijatelji, evo još bih samo rekao jednu riječ, jer sam veliki prijatelj Mije i matka i obitelji Pašalić. Želim im čestitati na ovom velebnom izdanju, želim im sreću i uspjeh. Mijo i njegova obitelj, a ja to najbolje znam, su veliki pokretači pozitivne energije, veliki suporteri, podržavači svih oblika ljudskog i društvenog djelovanja, i kulture, i sporta, i svih drugih oblika. Mijo, matko, obitelji, od srca sretno i dobar plov, dobar vitar u jedan. Živim. Dragi prijatelji, dame i gospodo, poslovni partneri, dragi naši kupci sa cijele Makarske rivijere i šire, sve skupa vas pozdravim u ovim obitelji. Izražavam jako veliki ponos zato što smo zajedno svih ovih 27 godina, zato što smo i danas zajedno, jer jednostavno čovjek sam apsolutno ne može u životu ništa napraviti. Imati viziju, imati misiju u životu i to jednog dana i ostvariti je velika stvar za obitelj, a mi smo, nadam se, a to ćete vi najbolje suditi, dobrim dijelom uspjeli. Želja mi je kazati ono što je i matko i svi ovdje rekli, ovo je vaš dom, ovo je naš zajednički dom sa Fioretom, sa Vedranom i drugim ljudima smo dali poruku da su svi dobro došli. I naše udruge, bilo kulturne, bilo sportske, i naši vrhunski umjetnici, dolaskom puno vrhunskih sportaša ovdje smo pokazali da je ovo i njihov dom. Mi jednostavno želimo, pored školskog sporta, pored veteranskog sporta, mi želimo dovesti goste u makarskom zimskom periodu u suradnji sa gradom, u suradnji sa hotelskom privredom, u suradnji sa udrugama i pojedincima koji u nekom sportu i kulturi znaju više od nas. To ćemo raditi zajedno, a na čelu toga će stati Abfel Arena. Hvala svim izvođačima. Godinu i pol dana, prošle godine je četvrti mjesec, prvi četvrtak je ovo bila ledina. Godinu i pol dana smo, zahvaljujući dragi poduzetnici, naši poslovni prijatelji, zahvaljujući vama, ovo smo sve skupa zajedno izgradili i na to smo posebno ponosni jer smo davno rekli da ćemo za dan grada ovo otvoriti. Svima veliko hvala, jednog čovjeka moram posebno istaknuti, a to je nazvom inženjer, ali više od toga, jedan čovjek i dobar i prijatelj, Nikola Lukić, i zato molim jedan pjesak za njega.
imamo slogan Puls moga grada. Odnosi se na rivijeru, odnosi se na sve dobre ljude. Hvala vam puno na podršci i ovo je vaš dom. A obitelj Pašalić će tu uvijek biti da nešto vodi i nešto osmisli, ali sami bez vas ne možemo ništa. Hvala puno. Boga svemogućega. Molimo za ovaj objekt, za sve koji rade, svi koji budu dolazili i navraćali, neka jačaju i dušu i tijelo. To te molimo po Kristu gospodinu našemu. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sišao na vas i ostao vas da s vama. Amen. A sada ćemo... Ajde, drži. Yeah.